Sve vas pozdravljam, jutros malo zahladilo, ali u crkvi je toplo. Ne zato što mi grijemo, nego zato što vi grijete jedni druge i što vi imate vjerničko srce. Danas je peta korizmena nedjelja koju zovu gluha nedjelja ili glušnica negdje. Zašto gluha? Pa zato što su na današnji dan, ovu nedjelju, nekada prije, da bi bolje naglasili veliki tjedan, zakrivali raspelo sa ljubičastim pokrovom, a onda su često puta imali i neke nove pojmove još tada kad je bilo drugačije živjeti tiho i nečujno, da bude tišina, gluho, da slušaš. Kaže muž i žena, kod nas je gluva misa. Ne pričaju 2 tjedna. Gluva misa. Ste čuli, a šta ste? Je li to posao? Jer to je glušnica. Tako izgleda u kući. Kršćanskoj kući, vjenčani u crkvi. Gluva misa. A onda kažu više sabranosti. Bože, gdje je danas sabranost? Nema je nigdje. Šta to znači sabranost? Ostaviti sve i razmišljati sam. Isključiti radio, isključiti televiziju, isključiti sve te kablove iz ušiju. Isključiti svjetsko pričanje, politiku, vijesti i slušati Isusa. Šutjeti. Bože, kako mi živimo. U kakvoj galami mi živimo, čudo da uopće možemo misliti. Što sve na nas utječe? Danas kad čovjek pogleda sam sebe, ja kao svećenika, samo pričam. 52 godine pričam od kad sam svećenik. A trebao bi drugo nešto. Radi. Sinoć idem tu, šetam. Vidim ljudi raznih. Neko vodi pašče, neko vodi ženu ispod ruke. Neko nosi flašu u ruci. Neko nosi tranzistor. Neko psuje, neko viče. Neko viče, di si? A ide jedan auto i neko meni trubi, stade, otvori prozor, pozdravi me, jedna mlada mama. Ne znam ko je. Ona mene zna. U mraku je bilo, a iza 2 sjedala. Šta će mi? Otvori ona 2 djece. Male. Okrenuta prema leđima mami. Kako? Kaže, ime ogledalo. Preko ogledala mamu gledaj. Bože, dragi. Idem, kaže, nešto kupit. Idem kod svoje mame. To je propovijed. Meni. Ne treba propovijedati. Pašća i dijete. Evo ti propovijed. To su propovijedi. Zato često puta meni ljudi kažu, džaba ti govoriš, ništa se mi ne mijenja. Ma nema što će nas promijeniti. Ja kažem, ja i ne mijenjam, niti ne mene, nego Bog mijenja. Ako čuješ Božju riječ, pa zaslušaš, pa ne zanijemiš od nje i kažeš, pa jesam to ja, pa jel ja tako radim? Jer se to mene tiče? Jel to moja gluha nedjelja? Onda ćeš ti početi. I zamislite si, ja kažem, bit će Hrvatske, evo djeteta, evo 2, nećemo izumrijeti. To su potezi, to čekam ja kao svećenik. Svi čekamo to. Ne priču, demagogije, znate, da ćemo mi plaću. Ne, ova mama ne priča koliko plaća dijete, ona rađa jer voli život. To je ne gluha nedjelja, nego svijetla nedjelja. To je svjetlo.
I to je kroz korizmu treba razmišljati, to svjetlo života. Isus je život i vidite taj život dolazi na svijet, boravi na svijetu, odlazi s ovog svijeta preko Kalvarije i mi to razmišljamo u korizmi, drage obitelji. Vi imate svoju korizmu. Ja imam. Svi. Zato je danas dobro razmišljati o tome kako se zastiru križevi. Moj križ. Neka ne vidi niko. Samo ja. Ne viči o njemu, da uplašiš nekoga. Viš kako mi ne reci, joj što je meni lijepo. Imaš 2 djece, 4, ma ne ja to lako odgajam, ma ja se igram i odgajam 4 djece. Ne još, znaš, nemam doplatka, nemam alimentacije. Možete misliti kako je recimo materi koja muž ostavi, ima 3 djece, 4. Koja je to muka? Ali ona i dalje živi sa nadom u Boga i kaže ne, neću ja napustiti, ja ću sve učiniti, sebi ću manje kupovati, moje dijete neće imati. To je korisno. Davaj. Zato sam vam rekao odmah, nema od propovijedanja ništa, nego treba nešto činiti. Jer tama se boji svjetla. Čim malo upali svjetla, ona se sva razbije. Tako je ova naša tama grijeha, našega, u srcu našem. Tama hrvatskog grijeha. Tama hrvatskog jala. Tama hrvatske svađe i hrvatske međusobnog griženja jeste kad upališ svjetlo i kažeš narode moj hrvatski, katolički, Bog je svjetlo. Bog u korizmi svijetli, iako je teško, trnje. Evo trnje. Trnje na glavi. Trnje u srcu. Trnje u narodu. Trnje među mladima. Trnje među kockarima, kaže, svaki dan, slušajte me, svaki dan u Hrvatskoj se 200.000 osoba kocka. Zamislite vi koji je to mrak. U njima i u obiteljima. To je problem, to je ono što moramo boriti se protiv toga. Ne druge neke stvari sporedne. I onda da kako, dobro je govoriti, odnosno činiti što valja. Ovih dana sam bio na jednom rođendanu, jedan stariji čovjek blizu mene. Dođi Marko da eto malo se počastimo, inače ja to ne idem. Ali ovo je bila prigoda posebna, bilo je to u Mađarskoj, tu blizu granice. I janjetin, subota. I dođe neki čovjek koji je peko janje, kaže mu, vi ste Marko Bubalo, rekao jesam, sad će rekao nešto opaliti protiv mene. Kaže on je došao kao programnik iz Šamca, bosanskog u Mađarsku, 93. 4. Kaže jednom na televiziji, gleda mama, jo mama, kaže, evo vi dođi Bubala vidi. On je nama pomagao. Ime mu je Naser. Mama Fatima. Nakon 30 godina on se sjetio mene. Ne propovjedi. Nego da sam mu pomagao. To je to što govori. To su djela. I kaže, ja sam ostao ovdje u Mađarskoj 2 kuće kupio, zahvaljujući vama. Davali ste mi robe, konzervi. Ja sam musliman, kaže, Božnjak. Vidite, to govorim, propovijed je nešto, ali kad činiš nešto, to više niko ne zaboravlja. 2 djece. To su glavne stvari. Zato danas na gluhu nedelju progovorimo istinu. Progovorimo ono što vrijedi. Prihvatimo evanđelje. Prihvatimo, ne laži. Ne laži. To nas neće spasiti. Zato Isuse, ti si svjetlo. Ti si taj koji kažeš nedelju slavi. Vi znate kako nedelja danas. Nema nedelje više.
slabo. 3000 mi imamo, bude, ajde sad u Korizmi možda i 1000 nam misli, to je dobro, ali inače malo bude. Vikendi, trgovine, trgovački centri, piknici, more, odlasci, športske priredbe, sve to nedeljom. A Isuse kaže ti doći na red. A zato i je nama tako. Zato možemo voditi paščad. Veli mi jedna gospođa, njena susjeda, uzela je 7 dana bolovanja jer joj je pas bolestan. Ste vidjeli? A dijete? Nema djeteta. To je drugi padež. Korizma je razmišljanje o životu. I životu ovom i životu vječnom. Zato neka nam ovaj početak bude takav, kao i uvijek, da se pozdravimo hvaljen Isus i Marija. Velika nam bjedla učini Gospodin, opet smo radosni. A mi smo uvijek radosni zbog Gospodina. Ali smo zbog nas tužni. Ova današnja prispodoba, ovaj današnji događaj koji Isus iznosi, upravo treba koristiti kod naše vlastite ispovjedi, kod našeg vlastitog promišljanja o tome što sam ja učinio, kod našeg gledanja prema tebi, kakav si ti, ne kakav sam ja. Jedan svećenik je propovijedao, kaže, držao kamenicu u ruci i zamanuo da je baci i onda udari sebe. Moj grijeh. Ja sam grešnik. Ne na vas da baca. Svi moramo tako učiniti na sebe. Zato Isus razoružava ove farizeje. Bože, što je Bog dobar. Kako On razmišlja, kako On sruši sve naše te budalaštine i kako potpuno nas razoruža kad mi hoćemo mudrovat. Pazite, kod Židova je bilo preljub kamenovanja. Danas bi bilo kamenovanja, ne bi bilo dosta kamenica cijela Bosna i Hercegovina. A vidite, tad je bio jedan slučaj da se opomene da druge žene to ne rade i doneli su pred Isusa. Evo ti je, ti si Bog. Aj sad napravi, šta sad napravi? Da tebi je dovedu, šta bi ti radio? Susjed. Ti bi rekla, ništa ja nisam bolja od nje, samo niko nije vidio. Ja još gore veće gluposti pravim. Samo vi ne znate. Ja isto mogu reći, evo bacite kamenje na mene i mirni smo. Propoved završena, misao gotovo. Zašto ne? Onda neće biti više kamenovanja, neće biti više ogovaranja, neće biti više uvreda, nećemo više upirati prstom u drugoga nego u sebe. Preljubnica. Bože da mi je biti Marija Magdalena, sad bih potpisao. Da me svi vidite da sam preljubnik, ali da radim, da budem pod križem s Isusa Hrista. E to bi volio. Ko je bio pod križem? Samo ona. Jer je puno ljubila, kaže Isus, puno joj se prašta. Ma to je taj Bog, to je taj milosrdni Bog koji okrene u nama crijeva, ne samo dušu. Koji nas potpuno mijenja. Bog mijenja. Dragi prijatelji, ako niste osjetili da vas Bog mijenja, nemojte se igrati. Niko drugi neće, ni novine, ni televizija. Satima gledamo televiziju. Joj šta nam govore, joj šta nam poskupljuju i pojeftinjuju, joj šta... Rušimo sami sebe. Uzmo jednu postaju križnog puta i čitajmo je cijelu Korizmu, vidjet ćete, malo će biti Korizmi da je razumijete što to znači. Kad Isusa dolaze, dovode na sud. Boga na sud. Boga. Zamislite Boga na sud. Pa ima li išta teže i gore u povijesti ljudskog roda, ajmo mu suditi jer je Bog. Nemojte se čuditi onda. Što je na sudu mnogo nevini ljudi, mnogo oni koji nisu trebali umrijeti u zatvoru, ali to je taj Isusov put. Sad ta preljubnica stoji. Ej, moja Marija,
Volim kad ima neko ime Marija Magdalena. To je lijepo ime. Slika. Slika, vidiš sliku. Sliku žene jadne. Ko zna zašto je sagrešila? Ima kod nas, ne znam da li još sad postoji, jedan svećenik u Zagrebu koji se bavi da prostitutke izvede iz tih noćnih klubova pa da rade. Hvala u tom svećeniku. To je gnjezdo zla. U Milanu kažu da je to strašno razvijeno. Nema svećenika. Treba ići u vatru. Lako je biti svećenik, Gospodin s vama, vi svi fino, ništa, nema muke, ali otiš tamo, kaže, vidi njega di je. Šta će on tamo? Kaže Isus, šta jedeš s grešnicima? Piješ. Tebi je mjesto među kremom, gdje je fino, gdje se lijepo priča, gdje su vilice zlatne. Ne, Isus kaže, meni je tamo mjesto pod mostom gdje naši mladi maturanti slave maturu. Tamo je moje mjesto. Tamo je i svećeničko mjesto. To je naše mjesto. Zato mi moramo razmišljati o toj Mariji grešnici. A onda Isus, zanimljivo, piše po zemlji. Piše. Ma ne piše ništa. Crta, kažu negdje prevode. Crta da ovi farizeji ispitaju svoju savjest. To je bio kratki ispit savjesti da vide šta će. Oni kažu, evo je, doveli smo je. Zatečena, nema. A nema muškarca nigdje, vidi, ovdje se zanimljivo, jer u Izraelu, odnosno u židovstvu, ranijem, muškarac je bio, nikad ne griješio, on je najbolji bio. S kim je ona sagrešila? S psom. Ima i taki neki dan jedan osuđen, jer je opsio sa psom, opsio muškarac. U zatvor ide. Zamislite dokle smo došli. Koji je to javni grijeh? Koja je to životinjska strast u ljudskom rodu došla? To je zlo. A Isus piše, pa kaže, Bože, da je biti Bog malo 1-2 minute. Da imamo te mudrosti, kaže, ko je od vas bez grijeha, neka baci na nju kamen. Evo, ja pitam vas sada, pitam sebe. Ja bi prvo morao uzeti jedno brdo kamenica i bacat na sebe. Reći, Marko, šuti, sam si grešnik, veliki grešnik. Jadan si. Ti si svećenik, a jadan si. Ali ja kad misle, jesam jadan, ali ti nisi. Ti si svemoguć, ti si milosrdni dobri Bog. Kaže, jesam i ja, eto, ajmo nas dvojica malo u suru pa ćemo vidjeti što možemo napraviti. To je taj događaj vjere. Događaj Božje milosrđa. Marijo Magdaleno, kako si ti naišla na Isusa, to ti je bio spas. Šta mi da ste ovi Židovi kamenom ubili, ne bi bilo Marije Magdalene pod križom. To je to. Šta mislite kolika su naša djeca ostala bez oca u Vukovaru, Škabrini, Ćelijama, Vinkovcima, Petrinji, bez oca. Zamislite vi koja je to majka, udovica, crnu maramu nosi još uvijek. Koja je to glušnica? Kako je to nastalo gluvo stanje u njima? Ali susreli su Isusa i kaže, ne, nema gluvo vrijeme, imamo ponosnog oca koji je dao domovini život, a mi ćemo hraniti djecu. To je put. To je put. I ne treba se bojati križeva, nego treba imati uvijek stav. A zbog stava se umire, dragi moji prijatelji. Ako si ti vjernik i uvijek u svako vrijeme imao, ne imao, bolestan, zdrav, sve, onda ti kažeš, ne, ja se ne bojim. Moj put je Isus Hrist. Danas na Gluhu nedjelju bilo bi dobro da malo ušutimo.
da malo isključimo rođendane, imendane, da isključimo tu glazbu u svojoj, tu buku, da vidimo kako bi to izgledalo kad nema Isusa. Kud bi mi? Šta bi bilo s nama? Zato, vidite, nije blud samo Marija Magdalena, nego blud je i ono kad oni na trgu sa bubnjevima ne daju moliti. To je blud. Razni udruga koje Hrvatska država plaća papreno. Blud je i ono kad napišu na crkvi, vresniku, piše, oprostite, to piše na crkvi. Jer to nije blud? Jer ovo nije da vas pozovem na post jednotjedni. Sve. I sebe. Da ispravimo ovo zlo. To je nevolja. Na po crkve na pročelju možete vidjeti sami. Piše, sram je bilo. Neko je protivnik Boga. Nek mu Bog oprosti i njoj ili njemu. To su ti očajnici novog vremena. I onda pitam, ko je od nas bez grijeha, neka baci kamen na onog susjeda. Ili na muža, ili na ženu, ili na djetu. Dragi roditelji, imajte strpljivosti sa djecom. Djeca su i mladi u velikim problemima. Ne oni, nego stanje je takvo. Stanje u društvu je strašno. Stanje medija je strašno. Stanje mobitela je strašno. Interneta. Puno je zla. Ne treba uzeti to ko bira. Pomozimo im, slušajmo im i savjetujem da ne bi zapali u neke nevolje. Evo jedan događaj, mene je to malo ražalostilo, raspoložilo. Pričao mi jedan čovjek, sad je već umro, nije mi htio pričati dok je bio, pred samu smrt mi je pričao to. U jednom našem pravoslavnom selu ovdje, jedna katolkinja se udala za Srbina. Bilo je to posle rata. I kad vi znate, ako se neko od naših uda u pravoslavnu crkvu, onda mora odreći se svoje vjere. Kad je kod nas, ne mora. Ostane u svojoj vjeri musliman, turčin, budist. Samo da se vjenča i obeća da će krstiti djecu u katoličkoj crkvi, žena koja je recimo katolika. Prota, pravoslavni, doveo je posle vjenčanja tu ženu i ovako stavio u sred crkve i kaže, raširi ruke, možda ovaj zid, kaže ne mogu. E sad ti nisi ništa, ni katolkinja, ni pravoslavna, svaka mu čast. Ništa nisi. On njoj kaže, sad kad je vjenčao, vidi šta si napravio. Sram te bilo. Izdala se sve. Kako ćeš voliti ovo kad nisi volila svoje? To je problem. Nemamo stava. Nemamo stava. To je onaj naš odnos prema Bogu. Bože, pomozi nam, nama Hrvatima, da znamo ono što je bilo, kaže Thompson. Ne zaboravite što je bilo. Povijest. Kulturu. Vjeru. To je valjalo znati. Zato i ova nedelja, gluha nedelja, nije zapravo gluha, nego je to nedelja vapaja. Obratimo se. Odvratimo se od zla puta. Djecu vašu, unučad vašu, čuvajte, molite da rađaju djecu, da vidimo što više majke onako sa dvoje djece u autu, koja je radosna, kaže, idem kod svoje mame. Čestitam toj ženi, ne znam ko je. Vjerojatno znam, ali nisam je u mraku prepoznao. To je to. Čuvajmo obitelj, da ne bude u njoj gluvi misa, nego razgovora, pomirite se brzo, muž i žena, nemate vi nikog bližnjega što je muž. Kaki je taki, jesi ti birala? Je li bilo u disku mrak pa nisi dobro vidjela? Jesi bila u noćnom klubu ili se čekala ovdje nakon mise? A Ivane, vidi što si ti.
ja sam slobodna, hoćeš ti mene ženiti. Jer danas to cure pitaju, dečki ne pitaju, neće. Kad oni neće, cure, pitajte vi, ja želim udat. A Ivane, ti si dobar, nemaš ključeva od Mercedesa. Kuća ti je baš nešto trošna. Imaš neki poslić, 3-4 hiljade kuna zarađuješ. Dobro, dosta, bit će nam, ja ću toliko. Mi ćemo rađati djecu u siromaštvu, u ljubavi, u zajedništvu i u vjeri u Isusa Krista. I pamtit ćemo što je bilo. Kakva je bila naša obitelj. Kako su naše mame odgajale svoju djecu, kako je moje mene, tvoja. S čim? Šta si imao? Ništa. A vide nas ovdje. Kaže, recimo, viđu mene, kakvi sam, trupar. A mama jedva imala pure. To treba. Ne imovina, ne imanje, ne zlato ni kovina, nego srce, majčino i očevo da imamo i nek ova gluha nedelja progovori šutnjom da spasimo Hrvatsku i hrvatsku obitelj. Amen, Fadisi Marija.